želim govoriti o nečemu i volio bi doista da imate papir i olovku, odnosno nešto čime ćete bilježiti, jer je važno ono što želim govoriti, iako je tema kontroverzna. Haleluja. Ali za mene nije. Amen. Nekima jeste, meni zapravo nije. Ja znam da hedonisti, ateisti, politički korektni ljudi ne vole da se govori o ovome. Volili bi da se to ne govori, ismijavaju to, imaju sarkazam glede toga. Međutim, to je biblijska tema i to je istina i činjenica koja će se dogoditi. Imamo na drugu stranu liberalne teologe, univerzaliste, čistu istinu, koje ne vole govoriti o tome i uče protiv toga. Međutim, ja volim govoriti onomu što Isus govori. E, Pavao kaže, nisam propustio ništa navijestiti vam, nego cijelu istinu donijeti pred vas, dati vam da imate cijelu istinu. Mnogi ljudi, bilo da su liberalni teolozi, bilo da su nešto drugo, ono što je situacija, misle da znaju bolje o životu koji dolazi poslije smrti od Isusa. Nazivaju se kršćanima, ali oni misle da znaju bolje od Isusa. Međutim, ne znaju ono što Biblija govori, a znanje koje imaju jeste krivo znanje. I danas želim govoriti o paklu. Aleluja! To je tema koju mnogi ne vole. To je tema koju ljudi zapravo odbacuju. U današnje vrijeme imate ljude, nije to nešto novo, moderno, ima već par stotina da se to događa. Ljudi su shvatili da je Bog dobar, da je Bog ljubav i onda kompenziraju na način da izbacuju pakao. Nema pakla, nema kazne, nema suda Božih. Da vam kažem, Biblija kaže Bog je ljubav, ali Biblija kaže također da Bog jeste pravednost. Biblija kaže da Bog jeste dobar, ali Biblija također kaže da je Bog svet. Raj jeste sveto, čisto mjesto. U raju nema nepravednosti. Ako bi nepravedni ljudi došli u raj, onda raj više ne bi bio raj. Zbog toga mora postojati mjesto gdje će ići nepravedni ljudi. Gdje će oni doživjeti nagradu ili kaznu za ono što su oni živjeli. Ono što su sijali, to će požeti. I kad ja govorim o paklu, ja želim da razumijete, ponekad kad koristim tu riječ, koristim je u širokom smislu. Znači, ne točno, precizno o tome možemo govoriti, govorim je u širokom smislu. Zašto? Zato što Biblija spominje nekoliko riječi u grčkom jeziku koje se odnose na pakao. U grčkom jeste gehena ili had. Hades također označava pakao i zavisi kako koji prevoditelji jesu prevodili. Gehena ima simbol mjesta gdje kada sve je iskorišteno i sve je dovedeno do kraja, zapravo su Izraelci odvodili na jedno mjesto koje su nazivali Gehena izvan Jeruzalema i tu su spaljivali i uništavali zadnje ostatke svega. Što označava konačnu destinaciju onoga što ne valja. Had jeste prebivalište mrtvi. Paralelna riječ u hebrejskom jeziku jeste šeol. Mrtvi odlaze u had. Treće mjesto koje Biblija također navodi kao pakao, a koje u riječi ne koristi izravan naziv pakao, jeste ognjeno jezero. Ognjeno jezero doista jeste stvarna konačna muka, vječita propast gdje ljudi odlaze koji nisu volili gospodina, koji nisu željeli gospodina u svome životu, odlaze u vječnu muku. Kad vjerni umiru, haleluja, ko je od vas vjerni? Dignite ruku svi. Kad vjerni umiru, oni odlaze ravno u raj. Ok? Haleluja. Kad vjerni umiru, oni odlaze ravno u raj. Ne postoji mjesto koje se zove čistilište. To trebate razumjeti. Čistilište kao mjesto je izmišljeno u 12. stoljeću u Parizu. U Bibliji nigdje nećete naći da postoji mjesto koje se zove čistilište.
Bilo je zgodno izmisliti čistilište i onda na temelju toga imati mise, imati oproštajnice ili druge stvari gdje su ljudi davali svoj novac i na taj novac crkva je, na tu stvar crkva je skupljala veliki novac. Međutim, čistilište ne postoji. Ljudi za života kako žive, kada umru ili odlaze u prebivalište za mrtve, ili odlaze u raj. Vjerni odlaze u raj. Novorođeni odlaze u raj. Pavao kaže, ne znam, u Filipijanima poslanim, ne znam što bi radije izabrao. Da li da umrem i da odem i da budem kod Gospodina, ili da ostanem u tijelu, što je potrebnije radi vas. Kad vjerni umiru, oni odlaze ravno Gospodinu. To možete vidjeti, znači, u Bibliji, to možete vidjeti također u ranocrkvenoj povijesti. Mnogi crkveni oci, Ciprijan i drugi prije njega, a i poslije njega, su govorili o tome da smrt za njih jeste ono što Pavao kaže u Filipijanima, smrt u Korinčanima, pardon, jeste dobitak. Razumijete? Kad umru vjerni, oni su na dobitku. Oni koji ostanu možda su na gubitku, ali oni koji su umrli, oni jesu na dobitku. I postoji više mjesta gdje mrtvi odlaze. Govorim o nespašenima. Otkrivenje 20. poglavlje od 13. do 15. stiha kaže: more predade svoje mrtvace. Znači, neki mrtvaci, mrtvi ljudi, nalaze se u moru. A smrt i podzemlje svoje. I svaki bi suđen po djelima svojim. Znači, postoje najmanje tri mjesta gdje se nalaze ljudi koji su umrli za zemaljskog života ovdje na zemlji. Jedni odlaze u more, drugi odlaze u mjesto koje se zove smrt i treće jeste Hades ili podzemlje. More predade mrtvace, smrti podzemlje svoje mrtvace, svaki bi suđen po djelima svojim. A smrt i podzemlje bili su bačeni u jezero ognjeno. Hvala, Majo. Haleluja. Znači, smrt i podzemlje bili su bačeni u ognjeno jezero. Na koncu, oni koji su bez Boga završit će u ognjenom jezeru. E kad ja govorim o paklu, molim vas da razumijete to, onda ja koristim taj široki pojam. Može se odnositi na prebivalište za mrtve, može se odnositi na more, može se odnositi na mjesto koje se zove smrt. Međutim, pravi pakao jeste ognjeno jezero. Tamo ko odlazi, ne bi mu bio u koži. Govorimo o paklu i ovo je situacija. Neki od vas možda mislite, pa to je staromodno, pastore. To nećemo govoriti, mi živimo u 21. stoljeću. Znate, u crkvenom svijetu postoji cijeli pokret koji se naziva univerzalizam, koji poriče postojanje pakla. I ono što oni govore jeste, svi će ljudi biti spašeni. Međutim, je li to biblijski utemeljeno? Znate, nama slatke neke ideje mogu biti, ali je pitanje je li to biblijski utemeljeno. Jer morate razumjeti, ako ne postoji pakao, onda Bog nije pravedan. A ako zli ljudi, ubojice, silovatelji, nasilnici dožive na koncu istu sudbinu kao oni koji su cijeli život nastojali živjeti pravedno, pošteno, činiti dobro i svi na koncu dobijaju istu sudbinu, onda nema pravednosti u tome. Hajmo svi onda raditi zlo. A kad bi svi išli raditi zlo, bilo bi jako, jako ružno. Jako, jako ružno. A ako ne postoji pakao, onda Bog nije pravedan. A ako nema pakla, onda nema kazne za nepravedne, zle ljude. Ubojice, zlostavljače, silovatelje. I bilo tko razmišlja svojom glavom, a ako pošteno, iskreno razmišlja, mora priznati da ni malo nije razumno da silovatelji, ubojice, zlostavljači ne budu kažnjeni, nego da jednostavno se pređe preko toga i nema veze što su radili, radili su, ili što će raditi u budućnosti, radit će.
Jednostavno treba preći preko toga. To ne smije biti tako. Ni pošto ne smijemo ostaviti zle ljude da rade što žele i da rade koliko žele. Hvala Bogu da imamo i policiju, hvala Bogu, volio bi da imamo i bolju policiju, i bolje sudstvo, i bolje zapravo organe upravljanja državom, da možemo imati više pravednosti u zemlji. Ali zamislite koliko se zla danas događa svugdje oko nas u svijetu. Možda smo malo pod utjecajem koje kakvih filmova, serija ili čega, pa nam se čini da je toga jako puno i vjerojatno je možda na filmovima ili tako dalje više toga nego u naravi. Ne znam da li znate, ali u Midsummeru su svi pobijeni. Ne znam da li neko od vas gleda Ubojstvo u Midsummeru. Stalno su bili dvoje, troje, četvero, već i više nema. Koliko su ih pobili. Međutim, ono što hoću reći jeste ovo. Zamislite da netko ko uzme dijete od 4, 5, 6, 7, 8 godina, muči, siluje i življava se na njemu ili njoj i onda zapravo jednostavno dođe pred sud. I kad dođe pred suda, sudac kaže, dobro, 5000 kuna kazne, možeš ići doma. Znate što, nama bi pod navodnicima mozak stao. Mi bi rekli, hej, kako može tako presuda biti donesena? Jer ono što ljudi koji kažu da nema pakla, da Bog je ljubav, Bog je dobrota, ono što bi oni vjerojatno rekli za tog sudca, rekli bi, on je divan, krasan sudac. On uopće nije puno kaznio te ljude. To je tako dobro. Hajmo mu pljeskati. Da vam kažem, to nije pravedno i pošteno. Posebno kad pomislite da neki ljudi rade takve stvari ponovo i ponovo i ponovo i ponovo. Bez pravednosti nema mira. Bez pravednosti nema ni ljubavi. E, razumno je i pravedno da oni koji čine zlo budu kažnjeni za zlo koje čine. Kazna je nužna za mir. Kazna je nužna za ljubav. E pa kao i vječni zatvor zapravo su nužno potrebni da bi postojala pravednost, da bi postojao mir. Jer kažem, ako bi zli ljudi, lopovi, ubojice, nasilnici, prevaranti došli u raj, jel bi raj bio raj? Raj više ne bi bio raj. Zato pakao mora postojati. Jer pakao je demonstracija pravednosti. Pakao je nužnost. On nam pomaže da imamo bolji život sada ovdje, a u vječnosti da imamo onako kako je Bog planirao. Druga Solunjanima 1:6-9. Uistinu je pravedno, recite pravedno. Znači, ovo je pitanje pravednosti. Uistinu je pravedno pred Bogom da vašim mučiteljima uzvrati mukom, a vama mučenima zajedno s nama mirom, kad se Gospodin Isus objavi s neba zajedno sa svojim moćnim anđelima u plamenom ognju, osvećujući se onima koji ne poznaju Boga i ne pokoravaju se poruci našeg Gospodina Isusa Krista. Molim vas, ja znam politička korektnost za ovo moderno vrijeme utječe na to kako mi gledamo na neke stvari. I čak o Bogu mijenjamo sliku stvarno kakav Bog jeste. Ja se sjećam, znate, dok je Beti bila u Zagrebu, dok je radila zapravo kao tajnica, ja njoj kažem, jel Beti ti znaš da je Bog osvetnik? O, pastore, pa nije valjda. Ja kažem, Beti, u Bibliji piše da Bog jeste osvetnik. E kad Isus dođe, Isus će se osvetiti onima koji ne poznaju Boga i ne pokoravaju se poruci našeg Gospodina Isusa Krista. Oni će biti kažnjeni vječnom propašću, udaljeni od lica Gospodnjega i od slave njegova veličanstva. Oni će biti kažnjeni.
I sad se pojave ljudi koji znaju bolje od Isusa i koji znaju bolje od svetoga Pavla. I kažu, ne, nema kazne. Isus neće kazniti, nema pakla, mi svi idemo, ne znam ni ja, u neku fantazi zemlju ili ne znam ni ja što. Međutim, Bog je pravedan. Jedan od Božjih imena jeste Jahve Sitkenu, što znači Bog je pravednost. I budući da je Bog pravedan, Bog ne može pustiti da nepravda prođe nekažnjeno. Jer nije pravedno da ljudi čine grije, da čine nepravdu, da čine zločin i da ne budu kažnjeni za to. Jer oni kojima je nanesena nepravda, oni protiv koji je učinjen zločin, onima koji su bližnji ubijeni ili zlostavljani, oni traže da bi imali svoj mir nekakvu kaznu. Iako ta kazna možda ne može vratiti njihove, ipak im može određeni mir i nadu vratiti u njihovom životu. Pravda uvijek podrazumijeva izjednačavanje. Zato u Starom Zavjetu imamo zapovjed oko za oko, zub za zub. Znate, jednostavno mora biti uspostavljen balans i u Božijem sudu na koncu će biti uspostavljen balans. Ja kad vidim neke ljude, možda je to samo u nekim filmovima, ne znam, ali stvarno su zli, stvarno su pokvareni. Šta oni rade? I u životu sigurno ima ljudi koji su poput njih. I pustiti da prođu nekažnjeno, da što god, kako god žele činiti, čine, to ne bi bilo ispravno. Mnogi koji govore protiv pakla pozivaju se na to da je Bog ljubav. Međutim, ja kažem ponovno, Bog je isto toliko ljubav koliko je i pravednost. I jedno ne isključuje drugo. Ljubav ne isključuje pravednost, a pravednost zahtjeva kaznu ili nagradu. Jer ako bi na koncu i zli i dobri prošli jednako, onda to ne bi bilo pravedno. Nipošto ne bi bilo pravedno. Znate, imamo situaciju Otkrivenja 6. poglavlje 9. i 10. redak. Kad otvori 5. pečat, ugleda po žrtvenikom duše zaklani zbog riječi Božije i zbog svjedočanstva kojeg su držali. Možemo zamisliti, ja ne mogu 100% utvrditi, ali znamo da za vrijeme Rima bilo je progonstava kršćana gdje su bili klani, ubijani, bacani životinjama, spaljivani vjernici. I kaže, ovdje u nebu je događaj, vidje duše zaklani zbog riječi Božje i zbog svjedočanstva kojeg su držali. I kaže, vikali su glasno, koliko dugo gospodaru sveti i istiniti do tvog suda i osvete krvi naše nad onima koji žive na zemlji. Kad će biti taj sud? Nepravda traži sud, zlo traži sud. Krv mučenika traži sud. Znate, Biblija kaže da Abelova krv govori glasnije od nekih drugih stvari. Traži sud. E, pravedni Bog ne može preći preko toga. Jer kad bi Bog prešao preko toga, nema veze što si radio, što si dobio, baš me briga. Onda Bog ne bi bio pravedan. Druga stvar. Bog bi bio nepravedan ako govori o paklu, a pakao ne postoji. Znate, ljudi kažu nema pakla, nema pakla. Isus spominje pakao i peć ognjenu oko 20 puta u evanđeljima. Haleluja. To govori ponovo i ponovo i ponovo. I ovdje je situacija. Ili Isus ne zna što govori, ili je zločest pa nas straši nečim što ne postoji. Ili Isus ne zna što govori, ili je zločest i straši nas. Da vam kažem, Isus zna što govori, Isus nije zločest, Isus nas opominje za stvari koje dolaze. Isus govori istinu. I ja ne mogu zamisliti da netko zna bolje od Isusa, bilo kako da se zove.
Ja ne mogu zamisliti da netko bolje zna o životu poslije smrti od Isusa. I taj univerzalizam koji je nastao u 19. stoljeću, i univerzalisti nisu znali bolje od Isusa. Znate, jedan Njemac, Slovenac zapravo, jer je iz Slovenije otišao u Njemačku, a očito je bio njemačkog porijekla, je počeo širiti po Europi tu doktrinu. Jakob Lorber. Da ne postoji pakao, ne postoji kazna. I onda je on otišao toliko daleko da će na koncu se svi spasiti i da će se sam đavo spasiti. Znači, i đavo će na koncu, i demoni, svi će na koncu po njihovom učenju biti spašeni. Nađite mi to u Bibliji, molim vas. Takvu stvar u Bibliji ne možete naći. Mi danas imamo u Zagrebu i u Hrvatskoj ljude koji taj nauk naučavaju. Ja ponekad je susretnem na Facebooku, oni govore te stvari i gluposti i proroštva od svoje proročice i učitelja. E kad ih pozoveš na riječ Božju, onda oni kažu ovako, Biblija je otvorena knjiga. A to podrazumijeva da Bibliji možemo dodavati što god mi želimo. Znate, možemo dodati bilo koje proroštvo, bilo čije, i to je jednako snažno i jednako važno koliko i Biblija. Međutim, ono što je meni problem jeste da se oni nazivaju kršćanima, odnosno Isusovim učenicima, a u isto vrijeme poriču ono što Isus i Biblija uče. Znate, osim riječi ognjeno jezero, Isus osobno spominje sve ove riječi i neke više puta u Novom Zavjetu. Isus kaže pakao, pakao ognjeni, tama, krajnja tama, oganj vječni, oganj neugasivi, vatru koja se nikad ne gasi, peć ognjena, ognjeno jezero, muka vječna. Isus govori o tomu kako će biti na kraju vremena, kako će ljudi biti suđeni, kako će neki biti poslani u ova mjesta. E, ovo je nešto što trebamo razumjeti. Da Isus samo to kaže na dva mjesta, to bi nam trebalo biti dovoljno. Međutim, kad Isus 20 i više puta govori o tome, onda nam treba biti više nego dovoljno. On spominje ove različite nazive, neke kažem više puta. I onda se pojave ljudi i kažu ja znam bolje od Isusa. Znati bolje od Isusa je stvarno duhovnost. Toliko si duhovan, nedostižno duhovan. Nitko ne zna bolje od Isusa. Marko 9:43-48. Neki od primjera što Isus govori. Ako te tvoja ruka navodi na grijeh osjeci je, bolje ti je sakat ući u život nego s obje ruke otići u pakao u oganj neugasivi. Gdje njihov crv ne umire i vatra se ne gasi. Što se događa u paklu? Kaže, njihov crv ne umire i vatra se ne gasi. Ako te tvoja noga uvodi u grijeh osjecije, bolje ti je hrom ući u život nego s obje noge biti bačen u pakao u vatru koja se nikad ne gasi. Gdje njihov crv ne umire i vatra se ne gasi. I ako te oko sablažnjava, iskopaj ga, bolje ti je jedno oko ući u kraljevstvo Božje nego s oba oka biti bačen u vatru pakla. Gdje crv njihov ne umire i vatra se ne gasi. Isus vrlo jasno govori o paklu i govori o muci, o boli. Zamislite kako je već sada nekim ljudima koji se nalaze u prebivalištu za mrtve. Samo se sjetite bogataša. On kaže, daj mi samo na prst stavi malo vode, jer se kaže, strašno mučim na ovome mjestu. Gdje crv izgriza njihovo tijelo, ali nikad ne izgrize, gdje vatra gori i prožima, a nikada ne uništava. I to se događa stalno u ciklusima. Otkrivenje 20:10,
Matej 22:40-42. Kao što se kukolj sabire i ognjem spaljuje, tako će biti na kraju ovog doba. Sin čovječi poslaće svoje anđele da pokupe iz njegova kraljevstva sve koji uzrokuju sablazan i bezakonje, da ih bace u peć ognjenu gdje će biti plač i škrgut zubi. Otkrivenje 20:10-15. A njihov zavodnik đavao bi bačen u jezero ognjeno i sumporo, gdje se nalazi izvjer i lažni prorok. Ondje će biti mučeni danju i noću u vijeke vijekova. I vidje veliko bijelo prijestolje i onoga što sjede na njega, pred licem njegovim pobježe zemlja i nebo, ni mjesta im se više ne nađe. I vidje mrtve velike i male. Znate, nema je veze jesu bili kraljevi, predsjednici, državnici ili su bili obični mali ljudi. Vidje velike i male gdje stoje pred prijestoljem, a knjige se otvoriše i otvori se jedna druga knjiga, knjiga života. I mrtvi su bili suđeni po onome što stoji napisano u knjigama po djelima svojim. More predade svoje mrtvace, a smrti podzemlje svoje i svaki bi suđen po svojim djelima. A smrti podzemlje bili su bačeni u ognjeno jezero. Jezero ognjeno to je druga smrt. Tko se god ne nađe zapisan u knjizi života, bi bačen u jezero ognjeno. Ognjeno jezero jeste mjesto gdje se vatra nikada ne gasi, gdje muka i bol i patnja traju u vijeke vijekova. To je mjesto gdje plači škrgut zubi, gdje crvi gmižu i grickaju, gdje vatra gori i prožima i ljudi su u boli, ljudi su u patnji. O pastore, plašim se. Ne plašim vas, ja samo čitam što piše u Bibliji. Haleluja. Znate što, kad grijeh pokuca na tvoja vrata, sjeti se da oni koji griješe i svjesno griješe, idu u blud, preljub, idu u krađu, laž i kažu, ma baš me briga za Boga, baš me briga za Božje riječi. Grešnici odlaze na koncu na to mjesto, jel želiš tamo doći? Ja vjerujem, nitko od nas ne želi tamo doći. Ali ako idemo raditi grijeh i ne odustajemo od toga, na koncu će nas kazna stići. Doći ćemo na mjesto gdje plače škrgu zubi, gdje crkvi gmižu, gdje vatra gori, prožima pali i nanosi bol. Jer ćemo žeti ono što smo za života sijali. Matej 25:41. Zatim će reći onima slijeva, odlazite od mene prokleti u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Odlazite od mene u oganj vječni, kaže gospodin Isus. Oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Matej 25:46. Ovi će otići u muku vječnu, a pravednici u život vječni. Pakao jeste kazna za nevjeru, za mržnju, za grijeh, za nepravednost i slične stvari. Raj je nagrada za vjeru, za pravednost, za dobrotu, za ljubav koju dobijamo, odnosno dajemo ovdje. I ono što je problem jeste da u svome nastojanju da budu fini, neki ljudi su zapravo pod navodnicima bolji od Boga. I kažu, nema pakla, ili kažu drugi, pakao je privremen i vječnost ta zapravo je privremena. Međutim, ja vas molim, vjerujem da mnogi od vas to možete uraditi, da razumijete da riječi znače ono što znače. Kad Isus kaže oganj vječni ili muka vječna, onda te riječi znače to što znače. Vječni znači vječni. Jer inače život vječni nije vječni. Znate, mi govorimo da smo primili da imamo život vječni. A ako vječni ne znači vječni, onda ni muka nije vječna, ni zapravo pakao nije vječni, ali ni život nije vječni. Međutim,
riječi znače ono što znače. Ono što je problem sa time jeste, oni kažu pakao i muka nije vječna, ali je u Bibliji ista riječ upotrebljena za Boga gdje kaže vječnoga Boga. U Rimljanima 16, 25 i 26, onima koji vas može učvrstiti u skladu s mojom porukom i propovjedanjem Isusa Krista po objavi tajne koja je sačuvana u tajnosti od postanka svijeta, a sada je očitovana i po proročkim pismima obznanjena svim narodima u skladu sa zapovjedi vječnoga Boga. Za poslušnost vjere. Još jedan redak prije nego što to dotaknem. Kaže Hebrejima 9.14. Koliko će više krv Krista koji po vječnom duhu prinese samog sebe Bogu bez mane očistiti našu savjest od mrtvih djela da služimo živome Bogu. Ako riječi vječno ne znači vječno, onda Bog nije vječan. Ako riječi vječno ne znači vječno, onda Duh Sveti nije vječan. I onda smo u apsurdnoj situaciji. Život vječni nije vječan. Vječni Bog nije vječan. Vječni Duh Sveti nije vječan. Međutim, doista je u grčkom jeziku upotrebljena riječ koja znači vječan. I u Mateju, i u Rimljanima, ili Hebrejima, riječ je aionis, ja ne govorim grčki pa nemojte me uzeti čvrsto za moj izgovor te riječi. Međutim, ta riječ znači vječan u smislu bez prestanka, bez kraja, neprekidno. Perpetualno se ponavlja i nastavlja bez kraja. Pa kao kad Isus kaže vječni, jeste takav. Muka kad Isus kaže vječna, jeste takva. Bez prestanka, bez kraja. Haleluja. E ono što je situacija što želim da razumijete, u pakao nitko ne ide zbog toga što je Bog zao. Bog nije dobar, Bog je zao i Bog šalje ljude u pakao. U pakao ljudi idu samo zbog toga što nisu željeli Boga u svome životu. Odbacili su Isusa, odbacili su vjeru u njega, odbacili su Božji poziv i pravila i odlučili su da će živjeti u sebičnoj ambiciji ili nečemu drugome i sebičnost je obuzela, Boga su isključili iz svoga života. I ovdje se događa ono što ja volim često reći, a to je tko ne živi za Boga sada neće ni u vječnosti biti sa Bogom. Jer s kime živimo sada, s njim ćemo biti u vječnosti. Ako smo s vragom sada, s vragom ćemo biti u vječnosti. Ako smo s Bogom i živimo za Boga sada, s Bogom ćemo biti u vječnosti. I nitko neće otići u pakao zato što je Bog zao, nego jednostavno zato što on ili ona ne želi Boga u svome životu. Ne želi da mu Bog kaže što da želi, što da radi, nego želi tjerati po svome, raditi što god želi. Kad Bog kaže oprosti, oni ne žele oprostiti. Kad Bog kaže učini djelo ljubavi, oni ne žele učiniti djelo ljubavi. Kad Bog kaže ne slaži, oni žele lagati. Kad Bog kaže ne ukradi, oni žele ukrasti. Kad Bog kaže ne učini preljuba, oni čine preljub. I ne žele Boga i Božju volju u svome životu. Onaj koji želi Boga i Božju volju u svome životu, je onaj koji će sa Bogom provesti vječnost. Oni koji žive bez Boga sada, bez Boga će vječito biti izgubljeni. I kad ljudi odbacuju Boga i ono što Bog govori, time oni sami sebe isključuju. Time sami odbacuju Boga, odbacuju život vječni sa Bogom u raju. Sami su sebe osudili. Kaže, riječ Božja, Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje, nego da ima život vječni. I onda kaže da sin Božji je došao ne da osudi svijet, nego da se svijet spasi po njemu. Ali kaže, ljudi su više voljeli tamu nego svjetlo. I onda su ga odbacili. Željeli su biti u tami i nažalost tamo gdje su željeli, tamo su i završili.
Sami su sebe osudili na to da završe u vječnoj osudi, u boli, u patnji, tamo gdje je muka vječna, tamo gdje njihov crv zapravo non stop grize, gdje je muka i bol. A na drugu stranu imamo Boga koji je učinio sve što može. Sve što može da spasi čovjeka i da nam olakša spasenje. On je poslao svoga sina da napusti nebo. On je došao, utjelovio se kroz djevicu Mariju, živio na zemlji, Biblija kaže k svojima dođe, ali ga njegovi odbaciše. I ne samo da su ga odbacili, nego Biblija kaže da su ga uzeli, da su ga mučili, pljuvali, ismijavali, udarali, da su ga bičevali i da su ga predali u smrt, gdje su mu proboli ruke, proboli noge, i poslali ga praktički u smrt. Da bi on, i o tome ćemo govoriti neki drugi put, zapravo platio žrtvu otkupljenja za tebe i za mene. Haleluja. Da bi on na sebe uzeo naše grijehe, naše prestupe, naše opačine. Da mi možemo primiti oproštenje. Da mi možemo primiti pravednost. Da mi možemo primiti Božju ljubav. Biblija kaže da je Bog nas toliko ljubio da dok smo još bili njegovi neprijatelji, on je dao svoga sina da umre za nas. Bog je učinio sve što može da mi budemo spašeni, ali je na nama da kažemo ja želim Isusa, ja želim Boga u svome životu. Jer ako kažemo ne, ja ne želim, ja želim živjeti svoj život, neće meni nitko govoriti što da činim. Da vam kažem, sami sebe osuđujemo i Boga odbacujemo iz svoga života. Haleluja. A Bog je pokazao toliku ljubav. Bog je pokazao toliko mu je stalo do nas. Da je dao svoga jedinorođenog, Biblija kaže svoga mezimca, ljubljenoga svoga. Za tebe i za mene. Dao je najviše što je mogao dati. Mogao je poslati nekog anđela, možda arkanđela, međutim nije poslao njih, nego je poslao svoga sina jedinca. Bog se utjelovio, Biblija kaže, kroz djevicu Mariju. Sin Božji se utjelovio kroz djevicu Mariju. I on je otišao trpiti za tebe i za mene. Odbacivanje tolike ljubavi jeste zapravo veliki, veliki zločin. I ljudi koji su odbacili tog spasitelja, sami su sebe osudili da odu u vječitu propast. Nije Bog osudio, nego oni su sami sebe osudili. Oni sami sebe osudili, možda nisu znali. Da vam kažem, Bog zna da su znali. Ti znaš, čuo si me, čula si me, toliko ljudi znate. Idemo na ulice, idemo na televiziju, idemo ne znam nija gdje i govorimo i propovjedamo i govorimo o životu koji dolazi. Međutim, ljudi više vole ovaj život nego život koji dolazi. Međutim, neki će biti jako nezadovoljni sa onim što dolazi za nje, jer nisu prihvatili Isusa u svoj život. I danas ja želim reći vama, želim reći crkvi, pakao je stvarno mjesto. To je mjesto muke, boli, to je mjesto gdje će ljudi na koncu svi završiti. Prije toga do duše otići će u podzemlje, otići će na mjesto gdje je otišao onaj bogataš, koji još uvijek jeste mjesto boli. Ja to uvijek usporedim i kažem, to je kao, znate, učinili su neki zločin, nešto su ukrali, ne znam ni ja što su radili, i onda ih stave u Remetinac dok ne bude sud. Kad završi sud, onda ih strpaju u Lepoglavu ili ne znam ni ja gdje. Vel, Lepoglava je mila majka u poređenju sa paklom. Remetinac je mila majka u poređenju sa podzemljem. I znate, mi svi imamo situacije i možemo na neki način možda razumjeti stvari. Ljudi koji su u Slavoniji, u Vukovaru, ja recimo u Srebrenici ili u nekim drugim mjestima u BiH, znate, mi možemo razumjeti zle ljude koji su zlo radili. Ali ne možemo, mi možemo razumjeti da su zli ljudi zlo radili, ali ne možemo razumjeti da oni trebaju proći nekažnjeno.
Ja mislim da je apsolutno pravedno pred Bogom da oni budu kažnjeni za ono što će činiti. I ovo je situacija. Neki ljudi misle neće biti kažnjeni. Možeš se izvući od ovog svjetskog suda, ali od Božijeg nećeš. I ono što će zadesiti ljude na Božjem sudu i poslije njega zapravo jeste puno gore od onoga što može zadesiti ljude ovdje. Znate, pošalje u Švedsku gore u zatvor ili ne znam nija negdje i gore ko da žive u hotelu u zatvor. Well, zatvor koji će biti nakon suda Božjeg bit će mjesto muke, boli, patnje. Gdje oganj gori i ne izgara. Gdje ljudi zapravo krguću zubima, viču, plaću, dozivaju. I onda, znate, ako vide nekoga od svojih poznanika, proklinjat će jedne druge, jer su jedne druge povukli da odu od Boga, jer su jedne druge povukli da odu u grijeh i u negativne stvari. Neki će možda misliti od ljudima koji su im svjedočili, ljudima koji su im propovijedali i sami će sebe prekoravati i osuđivati kako sam bio lud, kako nisam mario. Kao što je Maja rekla, naš život ovdje, Božja riječ kaže, jeste poput svijeta. Danas jesmo, sutra nas nema. I mi zbog tog kratkotrajnog zadovoljstva zaboravimo da naš život jeste vječan, da naš duh i duša jesu vječni. I da naš duh i duša će provesti vječnost ili u raju ili u paklu. Zato smo pozvani živjeti sveto, pravedno, Bogu ugodno. Zato trebamo slijediti primjer koji nam je Isus dao. A Isus kaže, ne moja volja, nego tvoja volja. Problem zašto ljudi odlaze u pakao jeste da žele vršiti svoju volju. Međutim, jednog dana shvatit će da su trebali činiti Božju volju i zbog toga što nisu činili Božju volju, zbog toga su osuđeni na vječitu propast. Sami su sebe osudili na vječitu propast. Dakle, molim vas, ljubljeni, molim vas, grijeh mame, grijeh je sladak. Grijeh kaže, ma samo uživaj sad, sutra ćeš misliti o tome. Ne. Grijeh je sladak, ali je grijeh privremeno sladak. Poslije toga je gorak. I poslije toga jeste strašan. Preljub, blud, lopovluk, nasilje. Bilo prema tvojoj supruzi, bilo prema nekome drugome. Svaka takva stvar pred Bogom jeste opačina. I ti i ja trebamo se riješiti grijeha. I Biblija kaže, bez posvećenja nitko neće vidjeti Gospodina. Mi smo pozvani u život posvećenja. Bog nas poziva da živimo sveto i Bogu ugodno. I zato ja danas pozivam sve nas zajedno da svoj život posvetimo Bogu u ruke i da živimo sveto i dostojno Gospodina. I da vam kažem, skupljajte sebi blago na nebu, gdje ga ni moljac, ni rđa, ni lopovi ne prokopavaju zidove, ne mogu uništiti ili oteti. Skupljajte sebi blago na nebo. Živite sa pogledom na nebo, a ne sa pogledom na samo ovo zemaljske stvari. Jer ovo zemaljske stvari će proći. Kao što kaže, Pavao kaže, goli smo se rodili, goli ćemo otići sa ovoga svijeta. Ništa nećeš moći ponijeti. Bogataš nije mogao ništa ponijeti, ni vode. I vode mu je falilo, ali je bilo kasno. Haleluja. Dakle, molim vas, nauk o paklu jeste stvarno Isusov biblijski nauk. Pakao jeste stvarno mjesto. Čistilište nije stvarno mjesto, ali pakao jeste stvarno mjesto. Podzemlje, smrt, jeste stvarno mjesto. Ljudi odlaze tamo, kad njihovo tijelo umre, njihov duh i duša odlaze tamo gdje čekaju sud Božje. Slava Bogu da mi koji smo vjernici i nastojimo živjeti vjerno, odlazimo tamo gdje je Krist. Da budemo sa njime u vječnost. Ali nemojmo se kompromitirati, jer ako volimo svijet više nego što volimo Gospodina, svijet će nas povući i odvesti u propast. Svjetovne stvari, jednostavno pred nama blješte i privlače nas, ali iza njih često stoji neprijatelj koji nas želi odvući od Boga
i od Božije stvari. Nemojte izgubiti dragocjeno. Kaže, ne primajte uzalud milosti Božje. Ne primajmo uzalud milosti Božje, jer milost Božja jeste dragocjena i živimo u njoj. Haleluja. Nadam se da sam vas dovoljno prepao danas. Haleluja. Ako ne, onda ćemo nastaviti drugi put. Haleluja. Možemo ustati svi zajedno. Haleluja. Ja se malo šalim, prepao, ali da vam kažem, pametan čovjek je svjestan zapravo činjenica. I daj Bože da svi živimo sa strahom Gospodnjim. Haleluja. Jer ako živimo sa strahom Gospodnjim, onda nebo je tamo gdje ćemo mi biti. Sa Bogom u vječnosti, u radosti, u ljubavi, u miru, u apsolutnom skladu zapravo sa svime. Jer ako hodamo sa Bogom i živimo za Boga, provest ćemo vječnost sa Bogom. Ali ako svijet nas povlači i vuče u grijeh i mi živimo u grijehu, onda zapravo sami smo kompromitirali ono što smo dobili. Zato Ivan kaže, u drugoj Ivanovi kaže, ljubljeni, kaže, pazite da ne izgubite ono što ste primili. Haleluja. Ljudi mogu izgubiti, doživjeti brodolom vjere, koji su bili sa Bogom. Pavao kaže, predao sam ju u ruke Sotone. Haleluja. Mi to ne želimo, mi želimo biti u rukama Božjim. Mi želimo ostati u rukama Božjim. I mi želimo u vječnost ući sa Bogom. Možemo pognuti glavu svi. Haleluja. Ne znam da li su svi predali svoj život Isusu, da li je Isus tvoj Gospodin, da li si ti odlučila ili odlučio prihvatiti Isusa za svoga gospodara. Ako to nisi učinio, učinila, ja te molim, haleluja, molim te, odluči da ćeš se podrediti Isusu, da ćeš prihvatiti Isusa za svoga gospodara. Haleluja. Jednostavno reći, Gospodine, ja se kajem za moje grijehe, kajem se zbog toga što sam te isključivala do sada iz svoga života. Želim te uključiti u svaku stvar, Gospodine. Haleluja. Otvori svoje srce. Nemoj mu reći ne. Otvori srce, nemoj mu reći ne. Predaj svoj život Isusu i nek Isus uđe u tvoj život. Haleluja. Oče, ja te molim za sve nas zajedno, Gospodine. Ja znam, Gospodine, da grijeh privlači, mami, nudi se kao nešto slatko, nešto što je uživancija, dobro. Ja znam da mnogi mladi ljudi, Gospodine, kažu, ja želim kušati život, ja želim probati stvari. A te stvari, neke od njih, Gospodine, jesu grijeh. Ja te molim, pomozi svima nama zajedno, posebno mladima koji su na većoj kušnji nego čak mi, Gospodine. Molim te, pomozi im da žive sveto, da žive dostojno pozva kojim si i pozvao, Gospodine. Da žive u ljubavi, da žive u čistoći. Haleluja. Haleluja, Gospodine, ti pomozi. Haleluja. Bog neće ići protiv tvoje volje, protiv tvojih odluka. Bog poštuje tvoju volju, Bog poštuje tvoje odluke. On ti je dao izbor i ti možeš birati ili Boga ili vraga. Možeš birati ili dobro ili zlo, ili ljubav ili mržnju. Haleluja, Bog te poziva da biraš ono što je život, ono što je dobro, ono što je pozitivno. Možemo svi dići ruke gore. Haleluja, Oče, ja ti zahvaljujem za svaku osobu koja je danas došla ovdje, za svaku osobu koja nas prati putem ekrana, Gospodine. Ja znam da su oni tu zbog toga što vole tebe, Gospodine, i na taj način su htjeli tebe odati počast. Haleluja, Gospodine, ja molim da blagosloviš. Ja govorim blagoslov nad tvojim narodom, Gospodine. I ja kažem, neka vas blagoslovi Jahve i neka vas čuva. Neka vas licem svojim obasija milosti vam bude. Neka pogled svoj svrati na vas i mir vam donese. Oče, ja izgovaram ovaj blagoslov u Isusovo ime. Ja molim da se primi vjerom u srca, u živote ljudi. I zahvaljamo ti na tome, Oče, u Isusovo ime. I svi koji primaju, kažu amen. Budite blagoslovljeni, idite u raj. Kad dođe vrijeme.